Selimo se ipak natrag u prostore Zagrebačkog velesajma. Ovdje smo došli na jedan rođendan. Riječ je o 70. rođendanu Porschea. Prije 70 godine Ferry Porsche napravio svoj prvi auto i to danas najavljujemo i uskoro će biti sama proslava koja će se širom svijeta proslaviti. Na štandu danas na Porscheu imamo naš Cayenne Turbo, imamo izložen naš Macan GTS, imamo izložen našu Panameru Turbo S Hybrid koja ima 550 konjskih snaga koje vuče iz benzinskog motora i ima 136 konjskih snaga vuče iz elektromotora. Sve ukupno 680 konja, čim čini najjači limuzinu trenutno na tržištu. Ovdje se nalazi i naš Boxster GTS i naš GT3. Nalazimo se na štandu Continentala. Na prvi spomen Continentala, na što pomislite? Vjerojatno kao većina nas na gume. Međutim, ovdje je riječ o puno široj slici. Oni nude cjelokupno tehnološko rješenje. Pa idemo vidjeti o čemu je riječ. Sve inovativne tehnologije objedinjene su jednim imenom, a to je Vision Zero. Njihova vizija je svesti broj smrtnih slučajeva i ozljeda nesreća na nulu. Ferrari 458. Da, riječ je upravo o ovom ljepotanu ovdje. To je jedan od najskupljih primjeraka na ovom autošovu, a boja koju vidite, to je boja koja je jedinstvena na njemu. Naravno, krase ga i najbolje gume. Pogađate koje? Pa Continental gume. Vrhunski automobili zaslužuju vrhunske gume. A pogađate što zaslužuju vrhunski sportaši? Pa vrhunske tenisice. I Continental za njih ima rješenje. To su Continental tenisice. Ali naravno nije to sve. Imaju oni još nešto. Pogledajte gore. Volvo je posljednjih godina napravio korak od 7 milja, a s najnovijim i nikad atraktivnijim modelima prisutni su i na autošovu, uz nekoliko sjajnih razloga za slavlje. Ovo je bila jedna od najboljih godina u povijesti, 90-godišnje povijesti Volvo. Volvo XC40 osvojio je po prvi put nagradu Europskog auta godine. Specifikum toga je isto tako da je to prvi put da je SUV vozilo proglašeno autom godine. Dva tjedna iza toga XC60 je proglašen Volvom autom svijeta u izboru New Yorka iz 85 novinara iz 35 zemalja. I tome nije isto kraj. CEO Volva, Håkan Samuelsson, proglašen je automobilskom osobom godine. Na sve to su zajedno došlo je i iz Euroneka, NCAP-a, testiranje XC60 u kojem je u povijesti ikad testiranja osvojio maksimalan broj bodova, s čime ga je svrstalo da je najsigurnije vozilo ikad proizvedeno u ovom trenutku koje se može nabaviti od auta. Dalje nas put vodi do miljenika hrvatskih kupaca Suzuki-a. Pogledajmo kako su se oni pripremili za show. Na krilima dobrih uspjeha u Hrvatskoj, evo, predstavljamo ovdje cijelu paletu automobila i drago nam je da su ljudi prepoznali dobru ponudu koju Suzuki ima i izuzetno nam je drago što smo već treću godinu za redom najprodavaniji u segmentu privatnih kupaca. Naravno da se borimo i na cijelom tržištu, ali ova nam je još značajnije zato što ljudi svojim novcima odlučuju se za Suzuki. Tako da osim mega hita Vitare, prošle godine su nam došli novi Swift i novi Ignis. Oni još u pravilu nisu zaživjeli jer još se malo borimo sa količinama, velika je potražnja, ali bit će, ja se nadam, uskoro dovoljno količina za sve i nadam se da ćemo se jednostavno još više malo popjeti na ljestvici poželjnosti u Hrvatskoj. Ford, Hyundai i Infiniti su nastupili pod zajedničkom kapom, a prvog dana sajma uživo se prenosila globalna prezentacija potpuno novog Ford Focusa. Ipak, zvijezda je stigla iz Koreje. Kona Electric je prvi električni BSUV u Europi koji kombinira trenutno dva najveća trenda u automobilskoj industriji, a to su električni pogon i SUV izgled. Doseg Kona Electric je 482 km, tako da s ponosom možemo reći da je Kona Electric auto bez kompromisa. Uz Kona Electric na Zagreb Auto Show premijerno predstavljamo i Hyundai i30 Fastback, prvi kupec sa 5 vrata, koji je dostupan u prodaji početkom travnja.
a Kona Electric se u Hrvatskoj očekuje do kraja godine. Infiniti se na svom štandu na Zagreb Auto Showu ove godine predstavlja sa kompletnom gamom proizvoda. Izdvajamo hrvatsku premijeru Q50 hibridnoj izvedbi sa 364 konjske snage, pogonom na 4 kotača, izrazito atraktivan u svakom pogledu hibridni model, sport i coupe. Također, poglede najviše privlači Q60 sportski coupe sa 405 konjskih snaga, 3.0 twin turbo motorom i pogonom na sva 4 kotača. Nekoliko velikih premijera, od kojih je jedna svjetske vicepremijera, ravno iz Ženeve stigle su u paviljon 7, i to na štandove Mercedesa i Citroena. Na Zagreb Auto Show ove godine imamo čitav niz novosti, za nas jako bitna godina. Prošla je recimo bila nišna, imali smo nišne modele tipa E-klase coupe, E-klase cabria, ove godine puno značajnije za šire. Za širu populaciju, ako tako možemo reći. Najveće novosti na našem štandu su prije svega nova A-klasa, novi CLS i facelift C-klas. Zadovoljstvo nam je da evo na štandu Citroena imamo dvije hrvatske premijere. Jedna je odmah iza nas, to je novi C4 Cactus. Sa druge strane, praktički sa Ženeve, novi Berlingo, koji će biti lansiran u Hrvatskoj na jesen, dok C4 Cactus je u biti lansiran danas i sa današnjim danom, znači, naši kupci mogu naručiti svoj primjerak novog C4 Cactusa. Opel također ima što za pokazati, pogotovo kad je riječ o HR Auto 2018. Insigniji. S obzirom da smo zadnjih 9 mjeseci, da tako kažem, ispucali puno novih modela, dakle nova Insignia došla prije 9 mjeseci, prije 5-6 mjeseci Crossland X i prije 2 mjeseca Grandland X. Tako da smo za ovu prigodu pripremili premijere posebnih izvedu. Konkretno ovaj automobil ispred kojeg stojim je Insignia GSI, dakle sportska verzija Insignia, koja mislim da će biti svima interesantna izvana i iznutra. Do nje je i Insignia Country Tourer, dakle to je off-road verzija koja se može naručiti sa pogonom sa sva 4 kotača. Treća premijera na ovom štandu je Grandland X, ali Ultimate verzija, dakle to je top oprema sa top motorizacijom. Osvrnut ćemo se i na nekoliko izlagača automobilske opreme i dijelova. Drago nam je da je Tokić ponosni izlagač na Zagreb Auto Show 2018. godine. Ovdje predstavljamo naš asortiman, najveći izbor autodijelova, zatim program, gospodarski program i motoprogram. Ono što bi posebno ove godine htjeli istaknuti su noviteti u TQ asortimanu, TQ robnoj marci tvrtke Tokić. Novo je, su proizvodi iz kočenog sustava TQ, zatim TQ set remenja i TQ filteri 4 vrste. Sortimo Hrvatska, 45 godina njemačka oprema, 45 godina tradicije i specijalizirani smo za preinake, znači namjenska vozila, servisne radione i sve, cijela prateća industrija, odnosno autoindustrija. Znači imamo cijeli program od Mercedesa, VW-a, Fiata, Forda, znači apsolutno cijelu autoindustriju pokrivamo sa različitim nadogradnjama koje možete vidjeti iza mene. Na Zagreb Auto Show svoje su novitete pokazali i brojni drugi proizvođači, poput Mazde, Subaru, Toyota, Lexusa i Forda. A kraj reportaže ostavljamo za jednog slavljenika, tvrtku i njenog vlasnika koji ove godine slavi svojih 25 godina rada. Čestitke i od naše redakcije. Moji 25 godina sa BMW-om u Hrvatskoj, mislim, bilo je jako interesantno, jako napeto, sa puno truda i puno rada. I puno, kako da kažem, razgovora i sa mojim djelatnicima, motivacije i svega ostaloga. Mislim, nije to sve došlo samo od sebe. Trebalo je se jako potruditi da ostvarimo ovo što smo danas napravili. Mislim da smo danas postigli stvarno dosta dobre rezultate. Tvrtka BMW je jako zadovoljna s nama, a i naši, što je najbitnije, i naši vozači BMW-a su jako zadovoljni s nama i gledamo svaki dan biti bolji i bolji. Ja se nadam da ćemo tako i u sljedećih, ako Bog da, 25 godina nastaviti.